Sa zvjezdarnice postavljene na krovu elektrostrojarske škole u Varaždinu vide se varaždinski krovovi i tornjevi, vidi se i Ivanšica, a vidi se i pomorčina sunca. Naravno uz pomoć teleskopa i uz obveznu upotrebu filtra. U rijetkim prilikama mjesec se nađe točno između sunca i zemlje i onda baci svoju sjenu na zemlju. Ponekad i češće su to djelomične pomorčine, tako da ljudi koji nisu čuli informaciju o pomorčini sunca danas neće ni primijetiti da je bila, zato jer je sjena samo djelomično krznula naš ovaj teritorij. Odnosno, sunce nije izgubilo više nego možda samo trećinu svojeg sjaja. I to se onda ni ne primijeti. A rijeđe se događaju potpune pomorčine kad mjesec sasvim prekrije sunce i onda to nešto nezaboravno što ljudi pamte cijeli život ako prisustvuju tome. Zvjezdarnica koja je opremljena novcem Varaždinske županije služi za edukaciju polaznika Centra izvrsnosti za astronomiju. Znanja stječu u istraživačkom i iskustvenom učenju na najsuvremenijoj opremi. Dakle, učenici koji su zainteresirani za doznati nešto malo o tome više mogu gledati planete, objekte sunčevog sustava, mjesec, evo možemo gledati sunce preko filtera, možemo gledati objekte dubokog neba, susjedne galaksije, manje više sve što mogu gledati svi drugi teleskopi. Ovaj put snimljene su gotovo sve faze djelomične pomorčine sunca koja je trajala oko 2 sata. Na potpunu pomorčinu morat ćemo čekati 60 godina. Konkretno kod nas u Varaždinu zapravo ne znam kad je bila zadnja potpuna pomorčina, ali jedna s fazom većom od 95% je bila 1999. godine, 10. kolovoza. I sjećam se, onda smo otišli s jednom malom grupicom prijatelja na Balaton, u Šijofok, tam je bila totalna pomrčina sunca i to je bila moja jedina totalna pomrčina sunca koju sam gledao. A sljedeća pomrčina sunca, bit će negde 2080. neke godine, znam da će biti potpuna faza na Trakošćanu, pa onda pozivam da se vidimo tamo.